Održana je sedma redovna sjednica Gradskog vijeća grada Svete Nedelje. Na dnevnom redu našla su se većinom točke tehničke prirode, među kojima valja izdvojiti usvajanje zaključka o razmatranju izvješća o obavljenoj financijskoj reviziji grada Svete Nedelje za 2020. godinu. Na kraju, evo, vrlo kratkom prezentacijom, iako je poprilično dugačak dokument, prezentirali smo oko državne revizije. To je bila jedna sveobuhvatna revizija koja nas je češala doslovce godinu dana. I to mislim da je jako dobro, s obzirom da su nam pročešili svaki dokument još unazad, evo, 12-13 godina. Vidjeli smo di smo možda neke stvari pogriješili, di smo bili dobri, ali na koncu smo dobili bezuvjetno mišljenje uz nekoliko preporuka i napomena i mislim da možemo biti zadovoljni. Usvojene su i točke o načinu raspodjele sredstava za programe u sportu i kulturi, kao i za redovito financiranje političkih stranaka. Smo pustili predfinanciranje jednim dijelom prema našim udrugama, prema sportašima, prema kulturi, a moramo i političarima naravno isto pustiti nekakve ove novce prema političkim strankama, pa smo i tu poslali isto naše ove financije. I današnjom odlukom smo samo prepustili onaj dio koji gradonačelnik ne može unutar svojih ovlasti, nego ipak treba suglasnost gradskog vijeća, jer se ipak radi o malo većem iznosu. Grad je spreman i u slučaju potrebe na prihvat izbjeglica sa područja Ukrajine. Pa evo, što se tiče samog prihvata izbjeglica, baš sam danas vidio da su već prve izbjeglice počele stizati unutar Hrvatske. Mi ćemo tu sigurno se pobrinuti, u kontaktu smo cijelo vrijeme, pogotovo sa ravnateljstvom civilne zaštite, imamo društvene domove, imamo svoje kapacitete, ako će trebati nešto nabaviti, mi ćemo tu naravno izaći maksimalno u susret ljudima koji su nažalost pod tom nesrećom da im je zemlja napadnuta i sigurno ćemo im pomoći. Za kraj treba spomenuti odluku o uspostavi prijateljstva i suradnje između grada Sinja i grada Svete Nedelje, a povelja će biti svečano potpisana povodom Dana grada u lipnju ove godine.